274% skok u ovom mjesecu, a danas 58% ljudi što se događa sa FTT tokenom od mjenjačnice FTX. Ovo je danas što se dogodilo, a ovo je recimo kad gledamo posljednjih mjesec dana sa 0,90, evo sad je na 2,36. To je nešto s čim ćemo se baviti u ovom videu. Idemo dosta kratko, postoje neke informacije, neke potvrđene, neke nepotvrđene i želim podijeliti sa vama čisto neka svoja mišljenja kad je u pitanju FTT token iza kojega stoji mjenjašnica FTX, a iza koje stoje možda najveći prevaranti, muljatori, lopovi i kriminalci, usudim se reći, ikada možda u ovoj kripto zajednici i u ovom kripto svijetu počevši od Sam Bankmana, pa dalje ljudi koji su financirali i lijeve i desne političare u Americi, ljudi su koji, koji su kupovali medijske članke, ljudi koji su kupovali sve živo od imena, stadiona, arena, najskuplje reklame koji su šakom i kapom dijelili tuđi novac koji su ugrozili cijelu jednu kripto zajednicu, cijelu jedno kripto tržište srušili svojim potezima prokockali puno toga. I sada imamo eksploziju. Zašto ova eksplozija, da li ona ima uporište, da li bi itko više trebao dati povjerenje ovom projektu nakon svega što se dogodilo, nakon što su milioni ljudi ostali bez svega. Mi ne pričamo o tome da ste vi, evo, vi koji ovo gledate, uložili novac u neku kriptovalutu, tisuću dolara, pa je njoj cijena pala, pa vi sad gledate 200 dolara na stanju, ajme majko, falio sam, izgubio sam, 800 dolara mi je minus. Ne, vi ste ostali bez svega, bez obzira bili vi u plusu ili u minusu u tom trenutku. Oni su onemogućili korisnicima da povuku svoja sredstva, da povuku svoje kriptovalute jednostavno došli su do samoga dna, opasno su igrali igru i izgubili i sad ovo. Sad gledamo ovo i nije nam jasno. Evo u, slijep, u minuticu, dvije dok ja o pričam, opet gore je pumpa krenula prema gore. Što se događa? Evo reći vam jedan od glavnih razloga što se događa. Ne mogu dampati. Zašto ne mogu dampati? Zašto ovi mafijaši, kriminalci, svi ovi koji stoje iza, uh, iza toga FTX sustava, ko zna koliko je umrežen, uh, sada u trenucima kad cijena opet ide gore, ne mogu dampati, ne mogu prodavati? Zato jer im je sud zaključao 90% od ukupnog suplaja. Zato jer nemaju kontrolu u ovom trenutku nad 90% svega što je vani, što znači da imamo samo 10% dostupno ukupno ftt na tržištu i svaki novi ulagač, svaka nova kupnja, svaki novi investitor unutra, svako novo trpanje novca povećava šansu da mu cijena skače jer se novi tokeni, odnosno postojeći, koji su zaključani, ne mogu puštati na mjenjašnice, ne mogu puštati na mjenjašnice da se prodaju, da se dampaju i da se tako pokopa cijeli ovaj projekt i sruši cijena. Ovo je visoko rizično, ali ovo su osjetili traderi, ovo su osjetili ljudi koji su malo duže u priči i oni znaju što bi se ovdje moglo događati. Sad su lagano to pustili opet neke vijesti da će FTX imenovati novoga ceo a da će FTX napraviti velike stvari. I jednostavno ljudi grizu ovu priču, ljudi su očito povjerovali i je ovo trpanje. Evo sa 180 na 240, ali pazite u kojem trenutku. Pazite u kojem trenutku. Kad odemo sad ovdje na koji market cap, mi pričamo o tome da je recimo uh, u zadnja 24 sata sve u laganom padu, sve u laganom padu, evo recimo Bitcoin je, Bitcoin se lagano vratio, S cijela ona jedna euforija koja je trajala danima se vratila, se vratila, malo je pala, evo i po, posljednji sat vremena kad gledamo, posljednji 24 sata, sve skoro u crvenom, u ova tu dva stupca, ova dva stupca, apsolutno sve je u crvenom i onda imamo situaciju, jedan FTT baš danas eksplodira. Ja osobno, nije financijski savjet, nije kripto savjet i već znate da ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet, ja osobno ne bi petljao po FTT-u opasno je ko zna koji igrači su se ovdje upetljali, ko zna što možemo očekivati. I napomena za kraj da ne zaboravite uzeti 20 dolara bonusa koji vas čekaju u opisu ovoga videa isključivo preko mog linka. Odaberite još neki video koji ćete pogledati ovdje na kanalu, pretplatite se ako još niste i vidimo se uskoro.